Na prijedlog udruženja privrednika grada Srebrenik održan je sastanak na kojim su poduzete konkretne mjere i aktivnosti za prikupljanje pomoći građanima Turske i Sirije. Materijalna sredstva su po preporuci vlasti i Turske. To je ono što građanima treba u onako teškim uslovima za preživljavanje. A novčana sredstva će biti račun na koji će privredni subjekti građani moći donirati ta novčana sredstva. Kao i ostatak svijeta, s tugom pratimo vijesti o zemljotresu koji je pogodio, kazao je Nermin Tursić, vršilac dužnosti gradonačelnika Srebrenika, te dodao. Većina naših sugrađana osjećamo istinsku bol i patnju dijelimo sa turskim narodom, te upućujemo iskreno saučešća svim poginulim i njihovim porodicama. Permanentno to, a što se tiče ove naše aktivnosti, naravno da kao ljudi, kao humana bića ne smijemo zatajiti. Ovom prilikom želim da pozovem građanstvo da se odazovu što u većem broju i pomognu ovom narodu, znajući da su ovi narodi i nama uvijek pružali pomoć i danas Danile, znači Turska je slala i šalje pomoć najugroženijem stanovništvu Bosne i Hercegovine. Iz gradske uprave Srebrenik ističu da su stupili u kontakt sa predstavnicima Turske ambasade kako bi prikupljena pomoć ove lokalne zajednice odgovorila potrebama unesrećenog stanovništva Turske i Sirije.